spasi me! Provjeri sigurnost pristupa. Provjeri stanje svijesti. Otvori dišni put. Provjeri disanje. Započni s pritiscima na prsni koš. 100 do 120 pritisaka u minuti. Kad narastem, bit ću televizor. Kad narastem, bit ću TV. Želim postati prozor u svijet. Želim uvijek prvi znati sve. Želim da roditelji pogledaju i mene. Jeste li znali da postoji popis pjesama koje su pisane u ritmu oživljavanja? Dakle, 100 do 120 otkucaja u minuti. Nauči prvu pomoć. Spasi život. Želim uvijek prvi znati sve. Želim da roditelji pogledaju i mene.